A za one koje glazba malo ponese pa popiju koju više, i dalje vrijedi isto upozorenje kad piješ ne vozi. Ali od utorka jedan dio vozača nakon popijene čašice alkoholnog pića vozi malo bezbrižnije. Povratak odredbe od opuštenih 0,5 promila jednoj vozačici iz Kobiljaka ne znači baš ništa. Nju muče neki drugi brojevi. Još najmanje 6 godina mora čekati da bi dobila vozačku dozvolu, a već odavno vozi tako da se sve praši. Hrvatsku vice prvakinju u kartingu, ali prvakinju u vrtnom izbjegavanju pasa i voćaka, posjetila je Maja Fišter. Ova djevojčica zove se Moni. Ima tek 11 godina, a iza nje je već nekoliko godina vozačkog staža. Doduše ne na otvorenoj cesti. Moni ovaj auto vozi samo po dvorištu svoje kuće u Kobiljaku. Eto sam stalno molila da idem voziti njegov auto. I onda mi je taj dan dao i tako sam počela voziti. I tako Moni krati dane, na 4 kotača u vlastitome vrtu, na užas svojih pasa i zasađenih voćaka, očekujući trenutak kada će auto moći i na prometnice. Kako ćeš ti izdržati sada do 18. godine, a da ne možeš dobiti vozačku? Pa možda ću sa 17 dobiti. Pred njom je dakle još samo 6 godina ilegale, no vožnja po dvorištu za nju je tek uvertira. Za ono čime se inače bavi, vozačka joj dozvola uopće ne treba. Moni naime vozi karting, a brzine koje postiže posramile bi i mnogo starije dječake od nje. Za karting karijeru brine se tata i sam vozač i ljubitelj automobila. Pa moje obaveze su da iznađemo dovoljno vremena da se trenira, da pripremimo bolid, da do sitnih noćnih sati čačkamo po motorima, podešavamo bolid, konzultacije sa prijateljima. I dok tatu karting jako veseli, Moninoj mami 100 km na sat zna kad zadati i brige. U toj mješavini emocija, od straha do ponosa, ipak je na kraju sve na strani kartinga i Moni. Mnogo veće brige trenutačno zadaje nedostatak karting staza. Ona na Mičevcu prenamijenjena je, a trening na stazama u Marofu i Čakovcu zahtjeva mnogo veći angažman i vrijeme. Dok smo imali Mičevac tu, Moni završi školu, mi sjednemo u auto i mi smo tamo cijelo popodne. To je bilo vrlo jednostavno. Sada više tako nije. I zato Moni za potrebe ove reportaže vozi po školskom igralištu nove Sesvetske osnovne škole. Sigurnosni uvjeti i nisu neki, ali publika je zato izvrsna. Za one koji su mislili da je u kartingu samo važno stisnuti gas, slijedi kratka pouka iz teorije vožnje. Tek toliko da se zna. Za vrijeme vožnje moram upravljati volanom i normalno gas kočnica. I imam tu jedan mjerač koji mi mjeri temperaturu, obrtaje, brzinu, i tu imam dvije dizne s kojima kao kada mi se pregrije motor onda smanjim, a kada mi je prehladan onda ga zatvorim malo. I imam tu drugu diznu, ali to ja ne diram inače. I dok se čini kao da je za ovu djevojčicu vožnja najnormalnija stvar na svijetu i da kod nje od adrenalina nema ni A, ona jako dobro zna što znači osjetiti brzinu. Kad vozim, osjećam onako da imam kao moć u sebi neku, pa da onda tako upravljam kartingom. Unatoč činjenici da je Moni vice prvakinja Hrvatske u kartingu, u budućnosti ona ipak želi biti plesačica. Dva puta tjedno odlazi na sate stepa, koji je za nju mnogo više od hobija. Njezina ljubav prema plesu prevladala je tako onu prema vožnji. Karting i njezina pozicija na službenoj ljestvici jeste barem za sad drugo mjesto. To se može promijeniti i Moni se možda jednoga dana okuša i u kružnim utrkama. Do tada, osim u svom dvorištu, promet će gledati tek sa suvozačkog sjedala i pritom naravno maštati o vlastitoj vožnji. Nastavit ćemo s plesom i glazbom. Ljetne noći na Pagu većina povezuje s